проект Erasing Glasses uključio da bi naučio puno više programiranje izradi igrica, da bi bio više upućen u to i zato što mi to jako učin. I eto, sad, čim si samostarskirao nama u tu scenu, u ti level 1 od 2D, sad smo, evo, to je naš igrač kojeg smo, to smo među prvim, na prvim radionicama smo to pravili. Evo, ovo je prvi checkpoint, znači sada kada umre igrač, onako, stvorit će se ovdje, ako padne ili ako ga ubije nešto, neće više biti na početku, nego će se stvoriti odmah tu. Ićemo sada gornjim dijelom, da vidimo malo. I eto, to je sad kao neka piramidica. I to je sad jedno što ono je bila prvo. I evo, to je trofej koji nas paci u level drugi, u kojem nema sad nikakvih novih platformi, nego tu se sada ide skroz gore, ali proćemo proći cijeli ovaj level. Eto, dodali smo novu platformu i dodali smo na nju light također, znači da svjetlo bude na nju, gdje se platforma kreće da svjetlo ide uz nju. Uvijek ima tih nekih prepreki koje zeznemo i ne napravimo sve iz prve, to treba i ovaj, uvijek se učimo tih greška. Do sada smo imali radionice u mitima da igramo bajkama, imati povijesne radionice, imali smo likovne, pa onda dramske također i glazbene.